ci e ponevo ja sam sa tobom. O, ja sam vi, dolazim iz Petra, idem u osmi razred. Razred glazbene škole, sviram gitaru, samostalno učim svirati klavire. Svoje treće godine plešam, glumim i pjevam, pišem pjesme koje sam uglazbio, napisao sam ih 5 i nadam se da ćete ih čuti. Ove noći od svih pjesama najdraža mi je pjesma San. Na ljeto sam sa svojim prijateljem Mislavom Malovićem, čisto iz Sezancije, napravio taj spot.